Lopta je u rukama vratara Vugrinca, odnosno sada već upućena prema Ivici Vargi, koji je u dosadašnjem dijelu susreta dobro čuvan tamo od šestice gostiju Hercega. Srnec i 4:1, 4:1 Srnec. 4:1 Srnec, 41. minuta susreta. Vargi, koji je u dosadašnjem dijelu susreta dobro čuvan tamo od šestice gostiju Hercega. Srnec i 4:1, 4:1 Srnec. 4:1 Srnec, 41. minuta susreta.